je mogao pronaći. Sad ono će biti, kako bi nastavio te one etike. Šta to znači? To znači u termalnoj apoteziji, ili istri kulture, energija se raspodjeljuje podjednako po svim stupnjima slobode. To je on dokazao na osnovu kako se raspodjeljuje. To je znači strogi zakon, statističkom smislu, znači, u statističkom znači ako imate jako veliki broj molekula, znači svaka ima jednu energiju, ovu energiju, ali u srednjem oni imaju točno energiju po stupnju slobode, jedna polovina takve. To je to jedna kategorija. Ta je Wolframova konstanta, to je apsolutna temperatura. Šta to znači? To znači ako imate, recimo, jednu atomsku plin u plin na jednoj određenoj temperaturi T, svaka molekula tog plina će imati neku drugu kinetičku energiju. Ali u prosjeku će po stupnju slobode, jer stupnja slobode što se tiče gibanja ima 3 u smjeru x i y, kako smo rekli, ima taj stupnju slobode, po stupnju slobode će biti jedna polovina kt, prema tome prosječna kinetička energija svake molekule će biti 3 polovine kt. Jedna će imati veću, jedna malo, ali imate milion molekula, jedno dojite, podijelite s milionom, će jedna polovina. To je ekvivalentnost. Šta to znači drugo? Recimo, ako je ta molekula dvoatomska molekula, njihova kinetička energija će imati 3 polovine kt. A dvoatomska molekula može također rotirati oko dvije osi. Ovo je oči i ove osi. To je također stupen slobode. Po jednom stupnju slobode oko ove osi, jedna polovina te, oko ove osi, jedna polovina. Znači, prosječna energija rotacijska će biti stavke. Postoji još jedan stupen slobode. Ta dvoatomska molekula može vam vibrirati. To je dodatni stupen slobode. Prosječna vibracijska energija će biti jedna polovina. Znači, vi sad možete, on je to egzaktno, to je unutar klasične teorije, da vam mogu reći da to više neće prijediti točno tako tamo, a ovo je ono što je unutar klasične teorije, to je egzaktni rezultat. To da je prosječna energija po stupnju slobode, samo morate izmjeriti koji stupnju se je jednako ovdje. I to je egzaktan rezultat, to je vrlo bitan rezultat klasične teorije. E sada, dao interpretaciju drugog. Šta je ona entropija? Znači, kada se energija u sistemu degradira, kao što je Kaluzin rekao 1880, atomi u tom sistemu prelaze u stanje većeg nereda i entropija, naravno to je opisna stvar. E sad, postoji precizna mjera tog nereda. Možemo izmjeriti koliki je nered, nama ljudi ti imamo nered veći nered. Kako šta znam, ja ovdje bacam, šta sam, stavim brojeve 1, 2, 3, 4, oni su po redu, kad mi bacim onda je 1, 5, 4, to je u nered. Intuitivno znam što je nered, moram jednu matematičku mjeru napraviti. I postoji ta mjera je data broj mikroskop kristalja tog sistema koji proizvode isto makroskop kristalja. Šta znači mikroskop kristalja proizvode isto makroskop? Kad imate u posudi plin, vi možete imati na puno, puno različitih načina molekule da imaju razne brzine, razne površine. Međutim, puno tih različitih stanja daju isto makroskopsko stanje. Šta znači isto makroskopsko? Isti volumen, isti pritisak, isto pritisak. Može biti različita stanja koje kao efekt globalni daju ista makroskopsko stanje. Znači, broj tih mikroskopskih stanja rezultiraju jednim te isti makroskopsko stanje determinira entropiju. Ali ne taj broj nego logaritam. I ovo je njegova formula entropije, a ona ista formula što stanje, logaritam, broj mikroskopskih stanja koja daje. To je temeljna definicija. Znači, on je sad povezan ono što bi se intuitivno kao uzim shvatio da entropija mjeri degradaciju korisnika. On je to povezao na taj način da je shvatio da ta degradacija je u stvari posljedica toga da sistem prelazi iz manje vjerojatno u više vjerojatno stanje, jer kad imate više stanja, oni povuku to je više vjerojatno stanje, i da time raste entropija i da ostavite degradaciju nije ništa drugo nego posljedica da sustav slobodno da tako radi sam po sebi prelazi iz manje vjerojatno u više, a da je vrlo teško prijeđeš više vjerojatno u manje. Kao da vi postavite u nekoj kutki sve po redu, neke predmete da su po redu i sad bacite za to, da bacite jako puno puta da se to ponovno neće složiti da je po redu. Da je najmanje vjerojatno stanje ono uče. Ova sva druga su jednako, mislim, neloče. Znači, ono što je on na ime osnova je statistička mehanika
I to je u stvari znanost koja svojstva atomskog kriterija, ta svojstva temperatura, pritisak, volumen, predviđaju na osnovu statističkog ponašanja mikroskopske sastavne dijelove. Pa naravno, u to, da to možete napraviti, vi morate naravno imati ideju ono što sam rekao, atomsku ideju, da se materija sastoji od mikroskopske čestice. Ali ako nemate to, onda ne možete ni to raditi. Znači, to je bitno da ste vi filozofski atomista. Drugi znanstveni su to vrijeme nisu bili i što u stvari je rezultiralo da je 1906. godine Bosna napravio samoubistvo jer je bio počan jer su ga napadali radi njegove teorije, da je ona neznanstvena i upravo radi toga jer je, ne znam kako to spomenimo, da će neko pitati, jer je on pogrešno izračunao utopničke kapacitete kristala, ali radi toga jer nije znao klasične rezultate pogrešan nije samo za kvantnu mehaniku, kvantna mehanika kaže zašto je čemu nedirektan i direktan bio u njegove formuli, nego u tome da kvantna mehanika za dalje funkcionira. Ali njegov račun je dao rezultat koji nije eksperimentalno za točno, jer on ga nakon. Znači, ono što vam rekao, znači, termalna mehanika, znači, sistem spontano prelazi s manjeg vjerojatno više vjerojatno stanje, u tehničkoj ravnoteži, kad to je najvjerojatnije stanje, se naravno su u najvjerojatnijem stanju, e sada, on je uveo, ovaj pojam se također vrlo veoma slane situacije. Čim imate statističku stanju, znači postoji mala, mada nestatna vjerojatnost da sistem spontano pređe u stanje vjerojatnosti u većoj vjerojatnosti. Postoji mala vjerojatnost kad imate smešane kakve glasite da su se one glasi sve povedane na to. Ta vjerojatnost je vrlo malena, a ona nije nula. I on je tu vjerojatnost i taj sistem može prelaziti spontano i manje od veće to je fluktuacija. To je najviše se do naravno. Veća manje. Veća. Više vjerojatno u manje vjerojatno. Znači, te nove ideje koje on uveo su u stvari korištenje vjerojatnosti statistike mikroskopskog stanja, kako bi se predvidjela makroskopska svojstva, to su teme i polazište u suštini kvantne teorije. E sad, da vidimo materijal. E, ovo je gro u Beču Ludwiga Boltzmanna, ovo je njegova formula, gdje se jedna od pravo na centralnom grobu u Beču i sa ovim njegovom temeljnom formulom koju je on primarno. Šta je? E sad dolazimo, ovo je već početak kvantne, tri osnovne, tri ključna eksperimenta koje klasična mehanika nije mogla objasniti. Koje su bilo konvergenci sa klasičnom. Ti kvantne teorije, to u stvari je kulminiralo nastavkom stare kvantne teorije 1913. koji je gospodin Hirschov. Prvi eksperiment je onog Max Planck koji se svi znači praktično sa 1900. Znači to je bilo jedna pojava koja je klasično objašnjena dovodila do absurda. Drugi je Albert Einstein, fotoelektrično efekt objašnjenje 1905. I treći je Niels Bohr, optički spektri atoma vodika i model atoma 1905. Sva tri eksperimenta su bila, kad su se gledala na klasičan način, rezultati kontradiktorni i su u suprotnosti sa zdravim kazom. E sad mi nam vidimo kako su njih troje to riješili, to se vjerojatno već sve puni, ali da imamo malo povijesni pregled, kako su to njih troje. E da što je crno tijelo? Crno tijelo stvar ne mora biti crno. Sunce, na primjer, je vrlo dobro crno tijelo na temperaturi od 1600 stupnjeva. Crno tijelo ne znači da ono izgleda crno, nego ono znači da ono apsorbira cjelokupno zračenje što na njega pada. Isto tako, naravno, to znači u tom smislu je crno tijelo crno. Znači, crno tijelo je tijelo koje potpuno se apsorbira cjelokupno zračenje koje na njega pada. Tako se realizira. Kao šupljina, imate recimo ovakvu tu šupljinu, recimo zraka sve prosipale, onda se jako puta reflektira, praktički nema skoro nikakve šanse da iđe van, šanse vrlo vrlo ne zna, tako je mala rupica, i ta pukotina stvari predstavlja crno tijelo, ta eksperimentalna. I onda naravno isto tako koliko pada i izlazi van, onda zračenje iz te pukotine vi sa svojim instrumentima mjerite, onda mjerite kakva je raspodjela radijacije. Znači, unutar šupljina zračenje nema tamo ići, ne prestane se apsorbira i reemitira na zidovima šupljina. Unutar šupljina zračenje je u termisferom mreži. I sa stjenkama šupljina u termisferom mreži. Znači, to je pak su tako to eksperimentalno.
pokriveno. I sada vraćanje mislim crnog tijela to ono što su ustanovili, to je bitna stvar da u uvjetima termičke ravnoteže zračenje crnog tijela, znači raspade, ovisi samo o temperaturi u ničem drugom. To je bio vrlo bitna suštinska stvar. Znači to ukazuje na to da je to nešto temeljni zakona. Na primjer, ako imate 800 stupnjeva Celzijusa, što god se nalazi u štupinu crnog tijela, bilo što, kuga, staklo, metal, uvijek je zračenje bilo isto. Vidi se, možete prvenati. Znači, oblik značenja ne ovisi o materijalu, ne ovisi o obliku materijala, jedino ćemo ovisiti samo o apsolutnom temperaturi. Znači, ako ovisnost nije ono o puno stvari, samo onda to znači da je to neki, iza toga stoji neki termin zaključenja. Znači, to je nešto što se ne mijenja. Naprimjer, to su znali proizvođači porculana i recimo 1792. poznat proizvođač porculana Josip Bezer je napravio ovu tablicu za one druge koje proizvode, da kad u peći kad stavite porculan koji se peče, da možete izmjeriti po boji temperaturu, da je ta tablica 550 tamno crveno, 750 trešnje, crveno, 900 narančasto, 1000 žuto, 1500 bijelo. Znači, tako vi gledate unutra i znate kako trebate peći, ne trebate, to je bila instrukcija za one koji su pravili porculan. Znači, već prije toga su znali praktički nešto, naravno ovo je vrlo neprecizno, ali dovoljno dobro za kamen i jako dobro porculan. E sad ovo, na primjer, sam samo pokazao, temperatura lave, recimo može se odrediti iz njene boje, ovo je lava pri temperaturi od 1200 stupnjeva, isto tako, znači izvlačenje možete odrediti. Naravno, to nije idealno, to nam treba pogledati približno, ali se sad je u tome da se to gleda. E sada, znanstveni su onda to su to vrlo precizno mjerili, i onda su ustanovili da spektar zračenja točno ovisi o valnoj duljini, možda reći o frekvenciji. Ovo je 896. Richter linije, precizno mjerio zračenje crnog tijela i ovo je tipična priroda zračenja crnog tijela. Ovo je valna duljina zračenja, vidite tu ima negdje maksimum, ovo je intenzitet zračenja. Znači, tipična priroda zračenja crnog tijela od apsolutne temperature. Ona je uvijek ista na istoj temperaturi, a da je druga temperatura i druga tijela. Znači, vidite zapravo u ovisnosti o valnoj duljini, inače možete i drugo ovisnosti o frekvenciji. Valna duljina je invertna frekvencija, znači to je sve aplikacija. Znači, ono što je bitno, sad ponavljam, spektralna raspodjela, znači ova krivulja, ne ovisi o materijalu, o obliku tijela, modičen samo o apsolutnoj temperaturi. I sad je bilo bitno pronaći formulu i koji je mehanizam da daje ovako ukrivulju. Klasično je objasniti ovako ukrivulju. Ovakva krivulja mora na neki način biti posljedica nekog mehanizma. Što mi možemo to objasniti? Znači, ovakva krivulja, to precizno možemo mjeriti, je upravo tako. Kao što je. I sad ovo samo da kažem koji su nešto imamo također karakteristike vidjeli. Prvo su vidjeli da površina ispod krivulje je ukupna energija zračenja. Ovo je energija po valnoj duljini, a površina je ukupna energija. Da ukupna energija su to našli, to je Stefan Boltzmannov zakon o osmosferi, da proporcionalna apsolutnoj temperaturi da će se to eksperimentalno pronaći. Zatim, šta vam to znači? To znači, recimo, da vi ukupna energija zračenja, na primjer kada imate na primjer nešto što je 3000 stupnjeva, ima zrač jako on je toplo pored toga, eksplozija atomske bombe je recimo 3 miliona stupnjeva, to je 1000 puta više, budući da je T na četvrtu, znači 1000 na četvrtu, znači ona će zračiti 1000 na četvrtu puta više energije nego nešto što je 1000 stupnjeva. To možete odmah izmjeriti na ovaj način, znači jer to je proporcija, to je užasno brzo raste. Četvrtom potencijom ukupne zračne energije. Druga stvar je da položaj maksimum, ovdje na jednom mjestu je maksimum, gdje se navodi položaj maksimum, i taj položaj maksimuma je Wien pronašao zakonitost da se on miče sa varnom duljinom i da ta varna duljina gdje se navodi maksimum je obrnuto proporcionalna apsolutnoj temperaturi. Svakom to je apsolutna temperatura. Znači što je viša temperatura, maksimum vidi na kvarču varne duljine. Ili na više temperatura. Isto tako da vam usporedim, na primjer, sa ovim koji ćete poslije vidjeti da sunčevo zračenje ima maksimum taj u žutoj pljegi ljudskog oka, znači evolucija nas prilagodila da mi maksimalno absorbiramo sunčevo zračenje. Ako imate to neki 6000, ako imate eksploziju atomske bombe, onda radiologa kroz te ova varna duljina